ne, ne zarađujem ništa. I sve potice samo zapošljavanje sam potrošio na alkoholu Od kud to sve dolazi, gdje gledaš, kog pratiš? Odem u klub u petak na večer, zapijem se ko životinja, drvem bocu vodke, dvije litre Sensationa, idući jedan dođem doma, mrtam mamoran, na nasi polu maraton, dođem doma i pišem ideje. Znaš koji je problem? Ne znam podrignut. Ne znaš Ne. Zato ne volim pit' pivo kad sam vani. Zašto ružni ljudi smiju objavljivati videe? Kaj? Ja mu uđem u profil, frajer je odvjetnik, ima svoju odvjetničku firmu, koja ima njegovo ime. I ima svu sliku, svoje familije i svega tamo. Kako te nije sram objaviti s profila da ti vidim di živiš, kak se zoveš i to? Tako, Boga. kao komentirati javno gluposti. Ja. A, Boga. Hoćeš čistu tequila? Sad neću jer ću se napitko k'o budala, još moram eksat bocu vina kasnije. Da. Kad smo već k'od vina, ajmo rađe bijelo se sja iz Zagorja. I mi pijemo samo Selja, najodvratnija vina. <laughs> Pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Tips i Podcasta. Danas je s nama sjajni content kreator Mladić, koji masakrira po TikToku. A u sve to još je i amaterski vege kuhar, kojemu je to nadam se, jedina tema, ali tako, između ostalog pa, na TikToku. Ali... Jedna od jedinih. Da. No. Evo, čuli ste njegov glas. Sa nama je Igor Jadan. Igore, je dobro došao, evo. Tip si hvala, hvala, što ste me ugostili. Evo, znam da klima ne radi najbolje, ali... E, ne, sad je čak dobro, bilo je gore kad sam došao. A, socijalizam je bio, šta ćeš, nema, nema pomoći. E, smo popili. Hladina s cuga. <laughs> Margarita je bila sjajna. E, reciti, reci ti nama dok ja otvaram moje predivnice. Uh, uh, crni pino, inače vino iz Slovenije. Vinare se zove pasi rep. Či se znaš zašto se zove pasi rep? Zato što vinograd ide u obliku pasi grepa. Inače, organsko vino, tako da je... Jučer sam se baš bio vraćao iz Istre, kroz Sloveniju, jer je bila velika gužva. Aha. Onda smo urali ja ekipa na imena mjesta u Sloveniji. Recimo, bio je znak Snežana, 500 metara. Pa nam je to bilo kao kao Snežana za 500 metara, idemo, idemo kod Snežane. <laughs> Reci nam za početak, uh, znaš, kako sve je sve krenulo? Pa, Kada si se počeo baviti ovo čime se sada bavio? Ja krenuo sam prije jedno 5-6 godina u drugom srednje. Sam počeo prvo snimati YouTube vlogove. Aha. Nekog ono, klasični srednjoškolski život. Onda je bio lockdown, nije bilo škole više. Doma na laptopu, kao tipkaš uh -huh. i ideš u školu. da. Onda... Čekaj, samo da za kontekst. Uh, Koliko imaš godine sad? Imam 22. Svaka čast. čast. Ok, a drugom srednje si... Čekaj, jesi se ono već prije toga bio zainteresirao za nešto tako? A prije toga sam cijeli život bio ono ko hobi neki u snimanju, fotkanju i takvim stvarima. To je mom tati isto hobi pa sam s njim ono doma snimao neke oh, najsmiješnije nice. vide i to za ali kao samo za nas, ono, da doma ono, gledamo. I on me nagovorio kao da krenem snimati jer a imao sam malo neku anksioznost o ono, društveno to nisam baš mogao gledati ljude u oči, mm -hmm. osloboditi se priča s novim ljudima i tak. Pa da krenem snimat, vide da se oslobodim i pomoglo je. Sad mi je najzabavnije upoznavati nove ljude, ono, cugat, <laughs> da, takve stvari. Da, da, Čekaj, da e provamo ovo Čekaj, čekaj, daj mi prvo osobno, pokaži. Zabav se, rekao si koliko imaš godina. <laughs> jes, jesam ti ja najmlađi gost? Laže, laže. Jesam ti jes, ja jes, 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 jes. je najmlađi gost? Jesi, jesi, jesi. Je bilo nije bilo. Živio li za najmlađe gost? Jel je najmlađi? Najmlađi? Yeah. Je, ajde. ajde. Za, za tu čast možda dobiš bocu vodke na kraju. U, a? Respekt, respekt, to ti večeras trusi. Bez ajde, alkohola, <laughs> <laughs> E, kakva je, je bez alkohola vodka? Znači, ljudi naprave vodku i onda je filtriraju nazad, mislim filtriraju, glupa riječ, ali... A kaj je to onda voda? Ne, to je vodka bez alkohola. Kao, kao vodka, vodka nema okus. Pa, ok, os... kao rum i gin imaju okus, to kužem bez alkohola. Ali, mislim, to je iluzija da vodka nema okus. Kada bi zapravo prava vodka, ćeš stvarno, ako se potrudiš, osjetiti od čega je zapravo napravljen. To zahtijeva puno treninga i takvih stvari. I prave vodke. Tako i prave vodke. Ali recimo kada bi lošu vodku, stavio pod nos i to ne bi osjetio bi samo taj alkohol koji mm. ima onaj kik onaj loš kik u nos. Da A kada bi probao, to. da, vjerojatno bi bilo još gore. Zato ne treba pit lošu vodku. Inače, vodka treba kao... piti <laughs> samo cijelo da. Znato se u sve vodke i stavlja ove poznate energetska pića, sokovi i takve stvari. E sad da nastavimo. Da. Kad smo već kod vodke, e onda je bio lockdown, onda je izav... ono, TikTok je bio full popularan. Ono se ja svoje vlogove koje baš niko nije gledao na YouTube-u. učio uh za -huh. pa tik za TikTok u ovom vertikalnom kratkom formatu, u po minutu. I ono, bila su druženja s friendovima i to. Po gradu jer nisu klubovi ništa nije smjelo raditi. Mi bi ono, pive, klupica, park, vožnja na bajku, skate parkovi i takva neka mm? ta šema. I to je krenulo gorit ono, ljudi su me krenuli pratit pisati kog ti radiš te sve stvari, mi doma visimo ono u sobi cijeli dan. Zašto kod nas nič nije otvoreno, a nije da, ni kod da. nas bilo. Ali kao zbog toga to je ono neki splet okolnosti da su svi bili doma na mobitelima. Tad je ono gladnost svih videa bila sto puta veća nego ikad. Mm. I ja sam izašao van kršio pravila i snimao videe i to me probilo. E onda sam jedno vrijeme ostao na tom, takvim vlogovima i to otvorili su se. To A da, ono, cuganje na HNK i Arunu kad je bilo ono vani sve, mm -hmm. kad je Murija tjerala. E, da, da, da. To sam ja sve imao reportaže s toga, najgledanije. I da. onda se sve otvorilo s vremenom i prestali ekipi, to bi toliko zanimljivo. Da ja radim iste stvari ko oni. I onda sam krenuo kuhat malo na TikToku jer cijeli život zapravo volim kuhat. Kuham od kad sam klinac, cijeli život sam vegetarijanac pa nisam baš ono, sad ima hrpa vege opcija. Kad sam ja bio mali nije bilo ničeg i morao sam naučiti sam doma od mame kuhat. I tu ljubav prema kuhanju sam ono, pustio na TikToku i opet su mi krenuli raz pregledi, follower i sve. I sad već tri godine ja mislim samo kuhanje snijam. Tri godine? Rokaš ono. već ono full time? Da, da, znači mislim da sam 2021. sam krenuo, prvog prvog 2021. Uh -huh. Sam počeo ono, svaki dan s receptima, ono, svaki dan, svaki drugi, u pravilu jednog pet, pet videa tjedna objavim i već o, dvije i pol godine, skoro tri sad, svaki dan. A čekaj, a zašto baš, uh, mislim, prepustavljam, zato što si vegetarijan, zato trebaš vegetarijanske jedanice, ali je to ono od, od, od uvijek ili od kakvog? Ono... Od uvijek, od uvijek koje, koje sam, cijelo život sam. A koji je razlog tome? A starci su mi isto i tako sam od da da da. da. da, da. Tako sam odrasao. I ka, koliko se danas recimo kad pogledaš svoje djetinstvo i danas koliko se ta kuhinja vegetarijanska promijenila. No, Nebo i zemlja. Znači, zemlja. meni je vrhunac fast fooda koji sam mogao jest bio pomfrij kad sam bio mali. Sad svaki fast food ima pet vege stvari. Da, da. Po restoranima si morao žicat da ti mijenjaju stvari. Sad imaju isto cijelu stranicu menija. Da, da. Tako da promijenilo se baš ono dosta. A ne znam, je. valjda je cijeli svijet ide u tom nekom smjeru. Da, da, da. U stvari su se dosta promijenili, apsolutno. A kak je sa... Da, dobro, nisi vegan, nego si vegetarijanac, vega ne bi nikad bio. Nikada. Na iskreni. Ja dosta živim na siru i jajima. Naravno, proteini stari. Ja. Znači onaj jedan posni sir od pola kile, to ti je 60 grama proteina, svaki dan pola kile toga, žlica i... Na jedan. suho, a? Malo, ono, doda malo, nemam pa. neke ono, cikle ili tak, neke salate ili nečeg, da lakše ide. I malo, ne, ono, nemam pa, neko uvijek hidrata, tipa oni rižini krekeri ili malo kruha i to i mm. samo Da, yes. to znači da vjerojatno i treniraš. A trenira svaki dan. Svaki dan? Da. A radim hrpu slatkog, masnog i toga i imao sam cijeli život zapravo problema s debljinom nekom. Od kad sam krenuo u školu, uh -huh. ono, u trećem, četvrtom srednje sam imao jedno 85 kila i nisam ništa trenirao. I... A što znači da bi bio si? On... A bio sam ovo punja skroz, da, da, bio sam kuglica. Da, da. Mislim imam ja 1,50, a nije, nije teško biti popunjena na 1,50. Ja, Jel baš metar. to zato što 60. <laughs> Ja to zato što nije baš bilo puno izbora u ono načinu, prekone, ali... ne, mislim da je zato jer obožavam slatko. Da, I onda prvo, krkam znači. slatko cijele dane i mislim da je radi toga. Kao nije da mislim, znam da je radi toga. Nisam toliko puno jeo koliko sam dosta slatko volim. A je, je onda tvoj profil ono full pun tih deserata i to? Da, imam najpoznatiji serijal mi je Adventski kalendar kolača. To ću sad ove ovaj godine već treći put radit. Uh -huh. Znači od prvog 12. do Božića svaki dan drugi kolač. Ideš miš. I to ti ono, bude ti, a svaku, ne radim ja porciju po jedan kolač, nego ono, porciju za cijelu familiju svakog kolača svaki dan drugu. Znači ti kad su blagdani ti rokaš. Kad su blagdani ti je najbolje mojim prijateljima, mojoj familiji, mojim susjedima, agencijama s kojim radim. Znači ja idem i samo nosim svima kolače cijeli dan. E vidiš kad se spomenuo. da sad se znamo, očekujte uskoro jedan paket kolača. Ja, ja. ja, sam znao što imam dijabetes, tako da nema pretjerat, molim ti napravi nešto za mene. Budeš, taj dan nemoj niš jest drugo <laughs> spoji si ovu pumpicu i roka. Spojit ću iglu u venu i ajmo. A reci mi kad se spomenuo te agencije, a, to su agencije koje tebi nalaze sponzore ili kako to funkcionira? Pa u ovom poslu ti uglavnom sve ide preko ti marketinških agencija koje jesu ono jače firme s dosta ljudi. One ti ono klijente te sponzore i kontaktira influencere im dalje, imaju baš za to odjeli. onda mi se javi agencija s kojom radim. E, podravki treba jedan video za ovaj mjesec, tema je ova, je tvoj cijenik, je li isti ko prošli put, je li nešto promijenjeno i koliko objava si ti spreman tipa napraviti uh -huh. i to i onda se dogovorimo. Uglavnom oni kao posrednik između Middleton. klijenta i mene. Da. da vidiš, čito sam da, to se nisam nego sam video video da je taj da taj middleman zapravo njemu najbolje. To ti je daleko najbolje. On da se meni klijent direkt javi, meni bi bilo ljepše, ali... Da, znači, klijent, zapravo velike firme, ne, ne, smiju raditi direkt sa koliko se ja skužio od neke tih agencije. Ti Možeš račun. Ja mogu izdat računa, ali tipa, ne znam, mm. ja smijem govoriti imena nekih firmi. Šta god Tipa, radio sam s OTP bankom. Da I takva velika firma ne smije direktno uzimat ljude s kojima rade, nego oni moraju imati posrednika radi sukoba interesa i takvih nekih svih fora. Oni moraju imati čovjeka između i zauzimat majice, ove reklamne i sve živo da nekog svog ne uzmu ono. Kao njima u zakonu, preko, zbog zakona, mora imati agenciju između. Znači vrijedi se za sve za Da. Žali se, nećemo, nećemo u <laughs> politiku. Ovo je podcast o hrani i piće. <laughs> <laughs> Okej, okay, kužim te, kužim te. te, Mogu bi ja biti političar, to je, Mogu bi ja. to je lijepa karijera. A, gle. Ovisi, ovisi... Ali nije ni moja loši. Da, to je, je Gle, ovo mi je radni dan. Pa da gledao, voliš, voliš, to što radiš, snimaš, ono mislim, e da vidiš, to je, to je isto dobro pitanje, otkud ti, brati mi, ako objavljaš svaki dan, znači to je ono, 365 ideja godišnje, otkud to sve dolazi, di gledaš, kog pratiš, odem u klub u petak na večer, zapijem se ko životinja, o drvem bocu vodke, dvije litre senzationa, idući dan dođem doma, o mrtav mamoran, na nasip polumaraton, dođem doma i pišem ideje. Pa ne, ne šalim se. Skrovam po TikToku i ono vidim, ispucao sam skoro sve svoje neke recepte koje sam kuhao kroz život, mama da je kuhala, baka i to. Uh -huh. Ti sam većinu potrošio i sad ono, ili radim varijacije na te stvari, Tipo ono, tjestenina imam još 500 vrsta za snim i to moš sve moguće kombinacije. Rižoto možeš na da svačim no. napraviti, mijenjaš kombinacije i a gledam kaj je najviralnije, kaj ljudi najviše gledaju. Imaš nekoliko alata na internetu baš za ono, koji ti sortira TikTokove. Ima TikTokove jedna aplikacija baš. Čekaj, Kojima... ko, kako se zove ti alati? E, Ovo se zove da neki TikTok Creator Insights ili tako nešto. Koji ti ona ima statistiku najgledanih videa u svijetu po temama i možeš sortirati e, Koji mjesec, koji tjedan, koji sound je to. Vidiš tamo, odeš na food and beverages, 10 najpopularnijih recepata. Bam, ovaj tijan, Igor Jan snima deset najpopularnijih recepata, Mislim da. Pa onda nemam pojava čiske kad sam napravio jedno deset vrsta, ma više 15. To je čiske, koji god snim, prođe brutalno, to je ekipa voli. I ne znam, uglavnom ekipa voli te nezdrave recepte. Pa uh -huh. da ono, vratimo se na vježbanje, onda snimam nezdrave jer ljudi vole gledat nezdrave. Onda ne bacam hranu pa pojedem nezdravo i onda moram trenirat svaki dan da potrošim nezdravo. Da, a čekaj, jel imaš taktiku, znači ono, moj video mora biti, ne znam, minutu i 20 sekundi no. ili ono, jel imaš neki, imaš neku statistiku koju si ono sam napravio da znaš jer jel ono, minuta prolazi, 30 sekundi prolazi, minuta i pol prolazi, jel imaš tu neku... Znaš kaj, vjerojatno imam, ali ne osvještujem, osvješćujem, nego svaki dan samo snimam i prirodno mi na full sličan način izgleda i kad editam i kad objavljam i sve, ono, Uđemo u taj neki flow, uopće ne razmišljam o tome. Kad bi sad cijelo išao analizirat vide, mm. vjerojatno video vidio da se ponavljam istu stvar u slično, slično vrijeme, radim slične pokrete i to, ali nemam da sad... Da, o... da, je... Nemam sad papir, trepni na trećoj sekundi, e, baci krastavac u kameru na petoj, da, da, da. Ne, nemam to. Da, da, kužim. A reci mi ovaj, na primjer, TikTok uh, posting time i to, to tebe uopće ono ne ferme, ali... uh, jedno Aha. vrijeme sam razmišljao o tome, onda sam skužio da mi nema skoro nikakvog utjecaja. Onda sam vidio jedan podcast od jednog lika koji u Americi radi ono, kad ti reže iz raznih podcasta, pa u Americi od tog toga možeš zarađivati. Uh -huh. Kad on najpopularnijim streamerima je Toma reže. Onda on rekao da nema nikakve veze kad objaviš, ima samo utjecaja na koliko će ti ljudi pogledati u prvih x vremena, onako jedan dana, ako je video dobar i zanima ljude koji ga gledaju, gura ga dalje, pa me sad uopće nije briga. Ali ono, nekad po danu, uglavnom, kad, da sad objavim ono u... E neću, sad opet ću reći, ako objavim u ponoć, neću dobiti neki da se objavi video, ponoć ima, nemam pa, 500.000 pregleda. Tak da, mislim da fakat nema nikakve razlike. Da, očigledno da nema, jer evo ja sam sad objavio stvarno super video, on uopće nije loš ili, ona ono ima veze sa Rakijom. Prvi, prvi takav mm. je bio ono, skoro 250.000 pregleda. Da. A ovaj drugi koji ono, čak i, i bolje one efekte mm. i sve. E, kad je bio objavljen, u sat vremena je ono puno brzo došao gore, na bilo kojoj platformi samo. Da, da ku to je ono, pogodio si kad su svi ljudi aktivni, oni su pogledali nakon toga, valjda no, nije. Jo, samo, ali kaj to znači, to znači da je video loš, da ljudi A, ne, ne zna... zanima, ono. Vjerojatno ljude ne zanima, nemam pa. Ja, ja isto zovem tatu, ono, on, s njim dosta ono, radim i pričam o svemu kaj radim. Uh -huh. On je ono, zainteresiran u sve te društvene mreže koje se s tim ne bavi. Ono, sjedne jedne ono, mu nije loš recept. Ja rekao, a loš, ja ga je 30 ljudi vidjela, ima 200 000 svaki drugi. Mu nije loš video, to samo u krivo vrijeme. Ja rekao, ljude ne zanima salata od lubenice, zanima ih čiske kod Nutella i čiske kod Nutella će imat. Ono, nema pa. Kad objavim čiske kod Nutella, od kinder čokolade, eh, Mac and cheese sam tri puta objavio, sva tri puta imao milijun pregleda. Znači ti najnezdraviji, najprljaviji, ono, koje ne bi nikad sebi skuhao doma, to ti ono ljudi gledaj. Da, znači ona u ono... A moraš neki, neku emociju ono izazvat kod ljudi, mm. kuš ne znam, da, Kad, ono stavim, radio sam čaj od borovih iglica sad nedavno. I sad meni taj video brutalno izgleda, na moru sam ga snimao, morska pozena, lagana muzika, ono i ima 50.000 pregleda. Mm. I onda snimim make di ono doma bacam tisteninu u zid, ne znam povlam, proljevam vodu i to ima milijun i pol. Jer ovo, ne znam, ljudem ljudima je zanimljivo gledati moj mac and cheese, gdje da. se ja ono zezam cijelo vrijeme. Da, to ti je najgledanije, koliko je to Da, dva i... Da, to je, znači ja mislim da ima dva i pol na TikToku, milijuni nešto na Instagramu, milijuni nešto na Faceu, jedno pola milijuna na YouTubeu i da pola, dvijesto tišća na Snapchatu. Znači šta je ono, to ima je jedno pet milijuna pregleda, sve smo to Da, da. A, e, bravo, spomenuo se Instagram. Znači ja imam problem sa Instagramom imam ja nekoliko. Ajde uh, da ti ja kažem sve, rajde... meni ne <laughs> cule. Uh, nažalost, totalno mi je teško, to je možda zbog alkohola. Moguće. Iako ga ja direktno ne prodajem na Instagramu, ja znam da je to hmm. na policy. i to ne smiješ raditi. Uh, samo pričam o tome, ono, u principu no. educiramo ljude, našo, na pinušec, hmm. protiv šampanjca koje su uglavnom razlike. Ono mi se korista za zlat. naša nema biti selja zvati bilo kaj, kaj je, kuriće, kaj je kuriče, šampanjac, nije. Ma, mala, mala, mala sitnica od svega toga je samo šampanjac. Uglavu ne bi I taj video, znaš, ono, dobar je, koristan je, kratak je, ono, ovo, brzo, brzo govori o stilu i ovo, 2000. Da. ne, prolazi. Da, ne znam, mislim da ima taj Instagram, očito to neke. Nešto ima, kuž. ne znam kaj, Ja sam objavio fotku di pušem kubanku i skinuo mi objavu za promoviranje duhanskih proizvoda. Tako da mislim da Instagram ja baš ono stroge neke. Aha. Ne znam, kao vjerojatno ti radi toga jer ja isto ne znam, vidim svakakve gluposti, znači ono, vidiš sve najgore na tom Instagramu, ja ovako sjedim statom na cugi i držim kubanku u ruci i bane mi kao prodaja duhanskih proizvoda. I oda. No I ovdje skinu mi ovdje. Kao možeš izbaciti taj frame pa vratit, kao će imat kao smanjen doseg. Shit je, yeah, Tako da ono, ne, ne, znam kaj taj, ne znam kako to zaobići na Instagramu. Pa ne znam. imam znači, ja je... drugi problem da uopće ne kužim Instagram. Znači uiti, znači nema neke ono, da istih rezultata za iste stvari kad radiš. Da. Znači objavim jedan dan story, 15.000 pregleda. Objavim idući dan story, znači isti follower mi gledaju, 2.000 pregleda. Znači nije neki video pa da ga algoritam treba gurnut. Kao story vidiš samo od ljudi koje pratiš uh -huh. Znaš, nije ono o, algoritam od TikToka i to, pa ti on random vide izbaci. Da. Znači, kakvi jedan dan mi vidi 15.000 ljudi koji me prate, drugi dan dvije. Da. I na, i na YouTube shortu isti ne baš jednostavno. Taj short je na početku, kad se, znači kad kreneš objavljivati, te gura u nebesa i odjednom o, umre. Samo. Meni face isto. Na face sada na početku svaki drugi video, 500 tisuća, milijun, 200, 300 i sad imamo deset. Da, da, da. To to, na mamete, dođi, dođi, objavi još, da. objavi još. A bam. Ko? Objavljaš na TikToku? Nema više. Da, da. Ko, ko kladionica si mm. Da. Kao, ovo to je za kasino, da ti jedan dobitak i onda te... te. Samo lupaš, ovo, <laughs> samo lupaš vočkice, podivljaš. ko mačka, Dobro, a da da se vratimo malo na ove, to me to mi jako zanima, na te sponzore i to. Uh -huh. Uh, nećemo, nećemo pričati o ciframa, ali za početak jel se može živjeti od toga? Pa može, ja sam živim zadnjih godinu dana, sad je prvog devetog bilo, kad sam se ocijelio od svojih. Kao plaćaš stan, režije. Stan, režije, svoju hranu za vide, sve ono. I, živim neki lijep život. I ostane ti para? Pa baš mi ne ostane jer živim lijep život. A živiš lijep život, okej. Okay. Ne znam, evo ja sad sam bio, uh, Zvao me friend, doći u Istru na partij, otišao sam na jedan dan u Istru na partij i vratio se doma. Kao mogu si to priuštiti, ovo tako. Hoćeš na zrče za vikend, može, odem na zrče za vikend i vratit se. Ok, ali da li bi, mislim, gle, tebi, kad se, kad se tebi zapravo dogodilo da ti se, da su ti se kreć, počeli javljati agencije? Na koliko si imao pola da su ti se počele agencije? Mi zna, nakon jednog pola godina kad sam počeo kuhat, a to je znači ono, tri godine od kad sam počeo snimati, recimo. Znači, tri godine sam ono snimao za nula, onda su mi se počeli javljati za neke manje suradnje, ili da mi pošalju neke proizvode, pa ja spomenem i to, i onda ono, polako, da mi novce daju. A... Ja možeš reći, ono mislim, približnu, približnu cifru koju bi, znači, ne ti, lako, bubni, mislim, nema reci ako razmisle, koliko cifru može neko dobit, sad mene nekad ne znam, kontaktira ovaj da ja napravim, ne znam, da stavim vegetu u to moje jelo. A ne znam, koliko je još follower? A ne, recimo da imam 200 hiljada. Ja sad ću sebe odat, neću ti te tajne. Ajde, nisam još dosta pijan. <laughs> daj ti još jednu bocu otvori pa ćemo, Ava. daj ti još jednu bocu pa ćemo otočiti malo da ti ja uh -huh. Kaj to znači? Toči da mi još točiš. A? Ne, ne, ne bi o ciframa jer... E, ne znam, to mi je ne... Kao nije meni neugodno za sebe pričat na internetu, nego znam da će se kolege naljutiti Da će onda ne meni pričat... svoje cifre, reci o do. Onda evo. će mi... Uzmi veliki prozir. Mm, da, evo ćeš koliko ja zaradim prosječno, mjesečno, neće ti reći. Ne, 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 ne za tebe. Znači, a ne, svako ti drugačije ti svaka niša ti je drugačija, ovisi kakve imaš followeri ti je drugačije, ovisno kakve vide snimaš, s čim se baviš, kaj promoviraš. Ne znam, tipa kad bi promovirao kladionicu ili nešto drugo, ti je neboj zemlja razlika. Znači, mislim da kladionice plaćaju jedno pet puta više nego bilo ko drugi. Aha. Za reklame. Da, da, da. Čuo sam neke cifre za to od ekipe. Da, ne znam, nisam mogao vjerovati ne, da to toliko plati. I kak ti, ok, ajmo za brajci, sorry, znači nisam, uh, nisam mislio da mi kažeš koliko ti zarađuješ, znači to je... Ne, mislim, mogu ja tebi pokazati svoj račun to, to, od firme. Totalno, nebitno, pa. da. da. Možeš mi poslije reći, zanima me. Znači, može, može. Zanima me, samo sam znatiželja, ništa drugo. Dobro, A, ovo ćemo izresiti. Da. Uh, Nećemo. Ono šta? Svi koji kažu da zarađuju ovo hrpu para, lažu, niko ništa ne zarađuje. Ako porez na ovo gleda, meni, ma, meni mama i tata, meni mama i tata sve plaćaju. Tako, e, dakle, jedan cijeli život. Da, baki ne kisele. I onaj baka mi ja vrt, hranu ne kupujem u dućanu, sve mi baka daje. Mama i tata mi plaćaju stan i ne, ne zarađujem ništa. I sve potice samo zapošljavanje sam potrošio na alkohol u A gle, proslavio sam, znači predaju poslovnog plana sam morao ić proslaviti. Predaju čega? Poslovnog plana, kad predaš zahtjev za A, potice, okay. to sam išao proslaviti. Onda sam dobio pozitivnu ocjenu, to sam trebao ići proslaviti. Onda su mi sjeli novci od potice, to sam isto trebao ići proslaviti. novcima od potice. Da, onda sad moram, to je ovaj dio koji ne moraš pravdati. Sad imam 2000 eura koje moram pravdati, pa ću kupiti novi Mac pa to isto mora proslaviti da imam, da imam opremu za snimanje, tak' da... Da, sad si mi na podcastu, to isto proslavi. Pa to evo, slavimo, o, već, odmah, slavim. slavimo. Svjećice, torta, cheesecake, može, hvala. E, znaš što sam razmišljao danas ujutro e, napravi neki kolače do furat ali, znači, vratio sam se jučer s ovog partija iz Novigrada, ispavao sam sat vremena, vozio sam nazad, Došao sam doma oko četiri popodne, tek jer je gužva ogromna bila. U pet sam legu u krevet i probudio se jutro s ovak u devet. Pa nisam ništa stigao napravi, sorry. Idući put. Ne, sad ću kada dođem na sad... Alkohol ti je dobar, pije workout. Je, je, sigurno. Sad ću ti objasniti, znači. Alkohol širi krvne žile. Znači, još bolje pam. Pomiješaš fotku sred Red Bullom. imaš kofein. Nije baš zdravo, ali je efektivno toliko daleko ideš. A mislim kao... Čekaj, da ti ka... kao... E, sad je na trening, staneš ono, birti, daj mi vodka Red Bull. Ne, ali, ali, Nije da mi se jednom desilo da sam se napio noć prije, idući da nišao trđa da nasi po 15-20 km. 15-20 km? Da. Prvi polumaraton koji sam trčao, sam trčao nakon boce vodke u klubu noć prije. Znači, riješio sam bocu vodke jedno... A ne znam, pijem je sa sensationom u klubu, više manje uvijek jer popijem dosta kavi kroz dan pa mi Red Bull još u klubu bi bio, ne bi dva dana spao. E, popio sam znači jedno pola litre vodke i pet senzationa recimo oni mali bočica. Došao doma, od spavo, probudio se u tipa 3-4 popodne na nasip i 21 km. Yeah, ja, ja sam mislim da se došao doma ono, sam vjetra i štručit. Ne, došao sam doma u 7 ujutro, spavao 8 sati za zdravlje okay, okay. i onda išao trčati. okej, okay, ja bi te, da si rekao da si išao samo sam ujutro, ja bi ti rekao da sigurno nisi na botku. E, jednom sam trčao iz kluba do doma. Kaj, nisi trči. Bio sam u bunkeru tamo na Ilici živio sam u Španskom i trčao od Ilice do da Španskom. Daj dakle, ti Nije mi se dao čekat bus. Kad nije bilo lakše tretura tamo? Ne. Ne. Kad si pio nimaš ovo, ne razmišljaš, imaš snage, energije, samo lagano. O, slušaš muziku, još ti svira ovi zvučnici od kluba, ne treba ti ne slušati, samo tu tu Ajme meni, bože drage. E, slušaj ovo. A, komentari, koment sekcije. Dobro. I da čitaš to? Da. Da. Kak ti je bilo prvih par mjeseci? Malo ga laganini, sad je gore. Sad je gore, da, da. Ma ne, na početku ono nije niš bilo briga. Onda su ti ona dva lika neka, bili s njima ovu foru kao ja kažem, bog ja, ja sam Igor, ja oni su snimili, što se nama želiš? A... Ja I ta fora meni bila presmiješna. I taj video je njihov imao dva milijuna pregleda, a moj najgledan imao tipo 500 tisuća. Tada. Ja sam da, su... tvojeg videa. Da, da, i neke random likovi, znači nula followera, nula ići. Snime foru na moj video dva milijuna pregleda. I ja rekao, super, je krenula malo ta fora i umrla onako nekog vremena. I sad ti ove godine neki lik opet, kao samo je neko skinuo njihov video i sam objavio ga na svom kanalu opet. I opet imao nema 3 milijuna prema, nemam pojam koliko. A sad sam ja isto popularniji i dosta. ta uh -huh. Tad sam imao možda 50 tisuća fora, a sad imam 170. Uh -huh. I sad je ta fora najsmiješnija stvar ikad. I već tri mjeseca su mi svi komentari šta se nama žališ. Neke, znači, uh... i onda ti neko napiše šta se nama žališ, a drugi likovi mu pišu Duro, jel imaš ti što kreativnije za komentirat? doj smirite se, najdosadnija fora ikad, već ovo dvije godine pišete istu foru. Tako da uglavnom se međusobno svađaju ljudi moji mojim komentarima. A, a mislim, ono, ok, osim toga, a jel ja te dira ono? No, ne. Čak ja ti koristim te komentare da mi malo booste video, ono, budem ti neku glupost u video namjerno, i onda ti svi piše o tome. aha. I, sad ću otkriti svoju tajnu, kad sam bio radio Hugo, ja mislim, samo mjesto Proseko rekao Prošek namjerno. Aha. da se ekipa zakači i vidi dobio jedno tisuću komentara da sam idiot, da ne znam imena vina i vidi ima nevam pa, 500-600 tisuća pregleda radi tog. A ja ono, da, kao, imaju tri sastojka koje da u čašu, kak da ono, uhvatim da ljudi gledaju. I ja na početku razbijem čašu, znači uzmem ti čašu i idem otvarat bocu čašu. I otvorim i pukne mi čaša, padne mi, razbije se i ja ovak, jedna, prvo dojete prošeko, i ekipa u komentare, divljanje, svađaju se međusobno. Pa dobro, možda rečko nije znao, ne morate ga vrijeđati. Ko si ti budala, ja radim u gostiteljstvu već 20 godina. Da. Tako da ono, ja obožavam komentare. Ne bi nikad u životu isključio komentare. Uh, mi smo ste imali uh, video jedan isto kratki, kao vodka net Bull koktel, to je koktel, miješano mm. piće kak je nastao? No. priča nebitna. I nisam imao Red Bull dolje u skladištu, nek sam uzao most. Ne, vidio se ta I, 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 kažem na kraju videa disclaimer. Znači nismo imali Red Bull, stavili smo most. Boraz, znači dolje. Debil. <laughs> to nije Red Bull. Dorkuš, ja bi to namjerno napravio. Uzo krivu. Mislim, okej, okay, ispalo je ono, ispalo je fora, ali zamisliti, zamisliti ljude, Ali naj, najjača fora mi kad je bio fetan šef na podkastu i kaže on, e... kaže najveći su mi da bili ovi u komentaru kad kažu e... a, da je bitno kak se janje vrti e... u ovom smjeru <laughs> i kaže aj sad stavi to kao može biti će biti komentara, pravi se da sprdat se jer... no. i mi izrežemo to iz podkasta i stavimo na tiktok i komentarija. Ne, treba se vrstiti ovak, ne treba se vrstiti. Sad ćemo kad ćeš ti iduće pitanje postaviti, ja ću čašu ovak držat. I da vidimo koliko će ljudi komentirati, da se tako ne drži čaša za vino. Evo, test, radimo test. Ajde, evo Igor, daj mi kako se drži čaša za vino. E, pa ja ju držim ovak, jer kad si pijan u, u klubu, znači ovak ju drži padne ti. Znači ovo, ideš u, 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 i proljevaš i padati. ti. držiš ovak, to je isto pravilo da te ljudi gledaju koja si debil. Da primiš fino ovak, ko uteg u teretani i gledaj, koliko si pokretan. Ideš gdje hoćeš, gledaj na zdravit, gle na zdravi. ti ideš na zdravi i sad ono, ekipa se drma oko tebe na partiju, ja te lupim, tebi padne čaša, Razvi. meni neće past nikad. E. Zašto bi uopće ovak drži. Zakaj? Da. Zato da ne griješ film. Pa staviš leda. Gdje ćeš crna Staviš leda. Nisam Staviš, pa, hla, staviš pa ne, hladnu Coca-Cola. Pa ne pijemo tugu za jug. Onda staviš hladnu Coca-Cola. Ajme, mjene, ne. fra... Kakav... Ubio si. Hladnu Coca-Cola. Koji ti je smisao cuge nego se napiti? Ti si, ti se radikalni. Znači da se napiješ si s Coca-Cola i, bez, i s ledom i bez... Isto se napiješ. Ali, ali mi sad uživamo vinu. Ja uživam u pijanstvu donesi mi litru od dolje, <laughs> za, za 2,99. Da, ovaj. to je isto. To je, ja sam uvjeren da e, dobra vina ne postoje, nego da sva je ista, samo koja najljepni su najljepni. <laughs> Evo, hoćemo sad test. Znači, daj mi dvije plaše vina. Najjeftinije, najskuplji. Na to ću ti kod dvije čaše, nećeš znat koje. Ma, znat ću odmah jednoć. Ja se dam klanje da nećeš. Evo, ja sigurno ne bih znao. Ti sigurno ne Nema, nema šanse. Ja bih znao 100%. Znači, garantiram ti. Testirat ćemo. Kad snimimo podcast, snimit ćemo video za moj kanal da testiramo može. Može. ko je najskuplji ko je najeftinije. I ti ćeš, ćeš dojet s Viktorom i zabrat ćeš i onda ćemo, evo, snimit ćemo. Može, ajde. I onda ćeš ti meni isto natočit i dat mi čaše posebno da ja Može, može, evo, snimit ćemo. Znači, ja znači, siguran sam da nećeš osjetit. U šta je okolj, da? Samo moramo ko, kockati. znači, ak fulaš, ko fula, mora popiti cijelu tu bocu eksativno. Ko fula mora... Znači, ako ak, Tu koju ti dam. Znači, Loš je loši, loši, loši. Znači, to je svako jedno, dvojca pogađamo. Znači, ako ti kažeš za jeftinije, da je skuplje, moraš eksat cijelu bocu jeftinijeg. Ok. I isto stvar je Okej, Ok, možeš, možeš, možeš. dogovoreno Znači, ako pogodiš ništa, ako fulaš, koje si fula, to moram šta? da Ok, na tom kanalu će biti vidjet. Da, možeš, ok. Savršeno. Savršeno. Uh, ali, ali slušaj, Viktor će otići dolje i zabrat. Znači no. mi, ti ja. okay, mi nećemo ni znati. On, znat. on će nam natočit dvije čaše. On će nam natočiti svakom dvije čaše. Može crnjaka, može, može. Crnjaka. to je ono. Mislim, možemo i žestiti sa onaj vržek, sa žestice tu na kameri. A ne, to, je... to se radi o prekuću. To je pristrano. <laughs> Prekuće, kad si nisi jutro se Ne, jučer sam se vratio. Jučer sam prespao cijeli dan. I kad si iš' trčat? Nisam jučer trčao, nisam trčivao. Jednog... Ne popisni, ali si želim jesam ja možemo da presjećamo. Ne ne ne, gledaj, što više piješ ovog crnog vina, lakše ćeš znati koja je dobra vina. Te... Tek toliko ću teže, samo ćeš i po vinu ima kako vina. Vrgosko. Da, vrgosko. Je isto kao i svakog drugog. Osim pašta koja ti je koje su ti namirnice ono top? Namirnice koje su mi top? Ono za raditi, znaš ono, s kojima najčešće radiš na, na videnju? S brašnom, s šećerom, sa, e, sa... maslom. Ne može više, ne smijemo više dati za pizit, ali čovjek je Ne, ne šal ne Hoćeš najdraže jela koja sam izbuha. Ajde, evo top. Rižoto s gijama. Kojim? normalno. napravi napravim neki mix ovdje na plac pa kao imam. A ne ovaj. To tipa svaki tija, ne, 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 ne ovaj znači. Ono, lisičarke, šampinjoni i ta priča. Okay. Onda drugo najdraže jelo za radit mi je, Nemam znam pojma, jedem samo postni sir više vanje cijeli, da? Jemo ti za radit, znači, mislim, ali si kupio... Ne, razmišljam kaj jedem, znači jedem <laughs> samo posni sir dosta. Skuham šest jaja i pol kilo postnog sira. Aj, ja, mogu se misliti da je mjeri se poslije zato živim sam. <laughs> Nisam se nego je mama izbacila. e, <laughs> kao još volim raditi? Tortilje, to je ono burrito, pa onda pudding s raznim kombinacijama. To je super. Volim domaću picu raditi. Jel radiš ono u old ili imaš ono peći? E, radim na sebi doma old school, ali imam i peć, krušu na plin, onu koju pališ pa mogu na balkonu raditi. Na ali nisi ne... kad radio recept za tijesto i to? Radio sam, kad sam su sad surađio s loncima i poklopcima i ubila me ekipa u komentarima da ne znam raditi tijesto. Znači, ono, 500 komentara sam dobio da sam, da, sam idiot, sam, da, da djecu u vrtiću rade ljepšu pizzu od mene, da sam debil, <laughs> da pa sve. Da, šta ti misliš, da dobro napravim? Ne. <laughs> ne? <laughs> Zato jer sam na moro radio i prebrzo ti se digne tijesto. A, nisam stigao sve snimiti istu večer. I onda sam idući dan išao snimati i već mi se previše diglo tijesto. Ono, nisi ga mogao oblikovati, dobro. Uh -huh. Baš me briga, snimiti ću video. Znam da će taj video imati još više komentara, još više pregleda. Znači im je bolja reklama kad ima 200 više pregleda, em ljude zanima kaj sam radio. Uh ću da mi kažu da djeca u vrtiću rade ljepše tijeste od mene. I... Na <laughs> o, dođe ekipa. E, najbolja stvar, jedina dobra stvar u ovom videu je ova peć za picu. Pa, bravo kralju, reklama za peć za pizzu. Ja. <laughs> A gleda, gleda sam video, A, tamo sam nešto na Buneku radio. Vega Roštilj. da. E, jebe ti, vaj. Isto sam dobio, znači reklama za pelinu u Limenci. Da, da, Komentar, jedina dobra stvar tu je Pelin u Limenci. Bravo, kao. A ne, Znači da je dobar video. Znači komentar je kao, bože imali te. <laughs> bože imali te na Vegarskom <laughs> Ili idi si doma raditi veganski rosti. <laughs> pa za svoje prendove sam ga i radio. <laughs> pa je, te, oni E, je, znaš, je, je nogomet? Samo europska i svjetska. A evo sad kad je bila Hrvatska pojska. No. Za, za e, to bor... sam vidio, kad ju... Za Bornu Sosu, kaže... Kad je to bilo, jučer, prekvić? U nedjelju. Ovo kad se tukli, da. A, kaže, kaže frajer u komentaru za Bornu Sosu. Od tehnike jedno što imaju <laughs> je <laughs> Ne, ne, a taj liko je to napisao je nogometni genije. Sigurno. Znači, sigurno, sigurno, trener Real Madrida je to napis. Ne, ali ta komen sekcija je baš ono... Na Instagramu ti još gora nego na TikToku. Ozbiljno. Na TikToku su onak, ha fora, šala, ono, samo se zaje, ono, zajebancija neka je. Na Instagramu ti jo, skidaju sve po spisku, oni svi sručili, na Face još gore. E, na Face je katastrofa. Na Face mi je jedan lik komentirao, zašto ružni ljudi smiju objavljivati videe? Kaj? Ja mu uđem u profil, frajer je odvjetnik, ima svoju odvjetničku firmu koja ima njegovo ime. I ima svoju sliku svoje svojoj familiji i svega tamo. Kako te nije sramo objaviti profila gdje ti vidim di živiš, kak se zoveš i to. Tako Boga. kao komentirati javno gluposti. Bogat. Ne, ne, frajer on. kaže, zašto ružni ljudi smiju objavljivati videe? <laughs> Ka te <straški> <laughs> To dobro, to je baš uh... Onda neki lik mi kaže, kako ti ne znaš raditi pizzu? Ja sam pizza majstor 15 godina na nekom otoku na kojem živi pet ljudi, ono, je kako prava pizza izgleda i fraj, ono najklasičniju pizzu iz pizzerije, ono, iz 2010. šalje slike svoje. Evo vidiš, to je problem, to je jedan od problema uh, uh. s kojima se mi susrećemo u svakom slučaju na terenu, jer ljudi misle uh, da mogu samo tako nekom solid pamet, jer je misle da su najbolji zato što imaju nešto dugo rade, a umeđu međuvremenu vremena se uopće nisu obrazovali. To reći, reći, ozbiljnija tema. I ne kuže ništa od ovih modernih stvari. Znači, picu na Da. Ne bi probali razumijeti, nema šanse. Da, nema šanse. Jer oni rade picu. Ovo da. nije pica, ovo je glupost. Koji, a pica potekla, tak traje zgleda pica. Ja, kad sam bio u Srbiji, snimam video što jede vegetarijanac u Srbiji tjedan dana. Kad je kipi, nije bilo dobro. <laughs> što si uopće išao u Srbiju ako ne jedeš meso? Uh, ko te zvao, Ajme. nema do Janjetine. Da, iskuša se, ekipi u komentarima na društvenim mrežama je Janjetina vrhunac gastronomije. Ne, ne. Znači, sva ostala hrana je tu i Janjetina je tu. Ne. Znači, možeš biti Ono, re... Glaš, objave restorana s Mišeljinoj se ono. kakve su ovo gluposti, nema do Janjetine i Luka. Da, viš kad ste. Znači, ali ne žele ni probat niš, samo janjetina i sve ostale smeće. A mislim, to je problem, to je, tu je puno problema, ali to su ti komentari što oni zapravo tu mogu reći zapravo šta hoće. A recimo da se suoči s tobom face to face, nema šanse da bi to rekao. E, imao kakvih iskustva s novinarima kad radiš ovo s alkoholom i to? E, nisam. nisam, Ti? E, imao sam ne toliko vezano za alkohol, ali za ovo kad sam bio u Srbiji. Znači bio sam kod svog rođaka, znači od mamine sestrične sin. Znači njihova cijela familija živi u Njemačkoj. Mm -hmm. Samo su njemu ono baka i deda su um, iz Srbije. I njegove žene isto koji su i rođene sve u Njemačkoj. baka je dolje iz e, Niša. I sad tamo su imali svadbu radi. I ja ti snimim kao vlog. Idem na prvi put u Srbiji na svadbi. Znači jedno deset srpskih portala. Ovi poznati neki tipa nemam pova. Pink, ovo ono. Mladić iz Hrvatske. Posetio Srbiju. Oduševio se rakio. Onda vidiš Hrvatske objave. Jedan mladić iz Hrvatske. Tko je prati 170 tisuća ljudi na TikToku, bio u Srbiji i komentirao svoja iskustva. Znači, ovi dolje Aha. hvale, a ovi Srbi hvale, da. bilo mu je najbolje ikad, oduševio se rakijom, prvi put doživjeo naše običaje. Ovi, ako vas zanima kakva su njegova iskustva, pogledajte. <gledajte> <gledajte> a, ali, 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 a ne, objavio su kao link od mog videa. Ali stvari moj, znači odeš, snimiš neki video, novinari ne bi pametnik posla nego pisat da sam ja bio sva na svadbi. Kakva je to, Ka moj. e, a kakva je to vijest? Da, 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 da. Nije samo to, nego ti kad pogledaš... pa uh, ne, ja, više ja ne čitam te portale, ali kad sam čitao, kad bi ona, naš ujutro otvoriš ili nešto, stari, svaki drugi dan bila Maja Šupa. O čemu mi pričamo, čovjek? Kao ona radi... Mislim, da, I kom pri... ona išta skrivila da se samo o njoj piše? Pa, znači ona ode, na godišnje nju slikaju, na godišnje mi objavljuju slike. No, na da, internet, jedni ti idu po Instagramu i traže neke da, da ti objavljaju. A čekaj, reci mi uh, kako to funkcionira, oni znači slobodno mogu izvući neki no, Ja nisam ni znao, ja sam to slučajno vidio, jer ti je mami moja, njena frenica na fejsu je vidjela od nekog srpskog portala, uh -huh. da sam ja kucao na Google Igor Jadan i otiš, odeš na pod news. Kako što je portale, stari, deset portala pisao da sam ja bio u Srbiji na svadu. Gori, ja. I koliko se dobio followera toga? Niš, kao i dobio. Oni samo dobio, ali ja ništa dobio. A. Znači to je ono klasična žuta štampa. Da. Ne, to ono najgore, ne, kao nemam o čem pisati, ništa nije danas desilo on vidjeti gdje je bio Igor Jadan na svadbi ovaj vikend. Kao ajmo to. A to mi je prvi put da mi se to desilo. Jer stavom sam znaš, znao je to ono. Severina je bila u ovom restoranu. pa Maja Šuput je viđena na aerodromu sa svojim sinom. Wow, wow kakva. kakva vije, nije ono, doma vije, vije dana. Da, da, da. Maja Šuput na godišnje. I onda je ono, gledaj, dana mladić iz Hrvatske je posjetio svadbu svog rođaka. Hajde. Ne, ako je to vijest dana, onda smo, onda lako živimo čovjek ako je to najveći problem. Nisam ja pio rakiju. Da, nisi pio rakiju, a sva je dobra. Ubila. Šljiva. Da. A ne, što drugo. još barik. Smeđa, uf. Uf. Gori zemlje. Bila dobra muzika. Gori hrastova bačna. Bili trubači, ja ih častio. Evo rima. <laughs> Bila dobra muzika. Je. Yeah. Ja. Yeah. Voliš to? Što služiš? Sve, sve slušam. Najčešće znači za najjaču zabavu ikad. Najčešće je ona najveća partija životinja koja posti. Kažem ti, evo sad za vikend. Znači, partio sam, do petu jutra smo partijali. Ja sam kuhao pola dana, jer smo ti bili u toj kući od frenda. Ja sam pola dana bio, bio u kuhinji. Onda smo cugali ono do petu jutra, legli oko pola šest. U sedam sam se digao i napravio doručak za sve u kući. I u deset smo krenuli nazad da stignemo u Zagreb do Frenice jedan faks. Pravi si gospodin. I da nisam zaspao, kad sam došao doma išao bi opet u klub jučer. U ponedjeljak. Išao bi opet u klub? Da. Kaj nisam sam samo nokautirao me. Ok, mlad si, mlad Hvala Bogu. I ja, da razliku od nekih. Nisam ja star, ali to je što si stari, to je sve teže, vjerujem mi. Evo, mi smo sad imali scenarij. Znači, snimali smo utorak. Utorak smo jutros snimali podcast, pa smo imali popolje na večer sa Rokom Nikolićem. E... I tu noć smo se uh -huh. preplašili smo se u gradu. I smo svoja, svoje, organe. I drugi dan smo isto imali podcast ujutro, ali ja već u tom trenutku nisam znao za sebe. A sve je bilo jasno kada je Viktor rekao da će morat trajati na mojim podučnicima. E, tu smo se već ono baš... Gle, meni danas izbio prišt neki, znači nisam nikad u životu imao prišt i... Ja se jutro spravim ovako crvena faca cijela. A to ti je od... Doron, neće se vidjeti ono. To ti je od Red Bulla. Moguće. Popio sam Ob... ga dosta. A ne ti piši na zaciju? Ne, ne, to je u klubu. A u klubu? Doma pijem Red Bull. Doma piješ Red Bulla. al Bull. zero. A koja je, je zdrav? Koju vodku pijete? Najftiniju. Kaj koji? Kaj s... je s vama? Šale se, nije. Pijem. Grey Goose. Da, da, si. Ozbiljno. Pa to je... Ja, ne smijem reći. Ja, ne smijem. Kaj, hoćeš reći da je Gregus loša vodka? Ne smijem. ne mogu, ja mogu ti postavić. Ne zaš. Ja, možemo poslije blag... Možda mu poslije testing dobro vodku. Pa ne, nije dobro... Pa ne, dobro Može. Nisam nikad prvo dobro votku Jer ja mislim da je Greg us dobra vodka. To je Greg je dobra vodka, onda ova tvoja možda odlična. Da. Ne, ne. sad, sad ću vidjeti. Sad oni meni objašnjavaju kaj je valje, pa valjda ja znam. Reci koja je to vodka, predstavi nam. Donesi flašu ovdje, ajde. Evo ti. Da vidimo. Pijemo. Virtuoz vodku. Tako meni je. Medin, uh, virtuoz vodka. švedska. Neka bio. Votka do je znači bitna je... Bitna je, kako se to kaže, sirovina. Ja sam sa, ja te... sa sirovina. Kad kušaš tu vodku, moram te skoncentrije se, miris, mm. evo, aceton, već se sprdao Ne može biti aceton, lak za nokte. Sigurno. I sigurno ne može biti aceton. Ali evo, recimo ovo ti Živje. još, živjeti meni. se dopije cijelo ili guc po guc? Nališ ti gro ne moraš previše. Ja Dobro. Ima, ima okus. Kao vodka. Mm. Jel' pa Jel' je te grebe? Ne grebe. On grebe meni Vigor. Pokus. Kak te? Pa kad sam ga popio sto litara, di bi me grebe. Pa kak si? Ali nisi ga popio solo, to ti hoću reći. Znači sad ovako. Ovako. Inače miješaš, znači vodka se miješa. Pa nikad mi ne dođe da pije vodku samo. ej Tu si. Znači, zato sam ti dao da probaš pravo, bro. Okay, ovo je stvarno super. Kontra pitanje. Slušaj, nisam završio. Ovo ti je 2023. najbolja vodka na svijetu. Dakle, International Wine Spirit Challenge u Londonu. Nema jačeg natjeca. Dobro. Best in class, znači od sirovine raži. I best overall, najbolje od svih vodki 2023. 99 od 100. Zašto? Zato što, ka prvo, imaš organsku namirnicu od koje si napravio vodku, a vodka se može i od pšenice, i od kukuruza, i od grođe, i od krumpire, i od, šećara, od svega se može okay. I dobio si kristalno čistu, ali opet imaš neke, znaš, nešto, nešto postoji unutra, šta je na toj razini da bude najbolje za svijet. I ne košta puno, ali... Dobro, isto dobro, ne idem, na nos mi ne idem. On. Pa ne obijate, Onda to, to sam ti pričao na početku. Sad sam osjetio. Da. Kad se ništa reći, ali je okay, drugo pitanje, kontra pitanje, zašto bi pio čistu vodku kraj čiste tequila? hoćeš čistu tekilu? Sad neću jer će se napit budala, još moram eksat bocu vina kasnije. Da. Kad smo već kod vina, ajmo rađe bijelo vina jer je ja Zagorja i mi pijemo samo najkiselija, najodvratnija vina. <laughs> Tako da možda, tu, tu sam možda u prednosti. <laughs> e, ali da, zašto evo znači ten. kad dođeš ovak doma, dođeš u kafić, ja. neke on na večer izlazim sad još pit šotove. Zar bi naručio vodku, ako možeš naručiti tequila. Ali pijemo mi. ko? Mi pijemo šotove rakije. Balkanske. Ja pijem tequila. Ok, tequila. Ja obožavam te Ali ne... ja mrzim tequila pijem jer mi je vani, vani ljudi nemaju osim, ne znam, Peru, Brazil, Grčka, i ta, Turska i takve države. Oni, oni imaju neku svoju rakiju. Ali imaju tequila. Pisko. Imaju. Zad pili vodku. Ali recimo država kao Engleska, oni će piti kilo kužiš. Da. Oni nemaju rajke. No. Ok. Mi imamo naš auto što nam piće. Znači oni imaju vodku ili rajke ili tekilo. Nemaju kaj drugo za piće. Da. I zašto bi onda pio vodku ako imaš tekilo? Tekila ima mogu vodka, zaka? ima mogu lag za nokte. Kako, za koga je jebote? Mislim... Mislim, nisam okay, nije... U pravost... Nije da sam pio lak za nokte, ali kao... U pravi U pravi se ima ono puno A, aromatič, ja, je. Da, da. Bolje voze. Slažem se. Slažem se s tobom. Krene šakira, krenu kukovi, lagana pejca. <laughs> <laughs> Evo, dođeš curi u klubu. E, hoćemo do šanka popit piće. Kaj piješ? Vodku! Eee! Ili kaže, tekilu <laughs> Ko to kaže, ti ili ona? Pa ona, ka, a, kaj ona dođe? Da pitaš curu u klubu i kažeš ti da pije čistu vodku. Pa stari, bježi ono, trči doma, trči I, doma iz još kluba. Još nema jazom, Trčiš doma iz kluba. Zakaj je, a Kak je dobra? Pa ima dobrih koji piju tekilu zar bi Jesi jo? Yes. Ovo je neka debela tu pije vino, vidim no. ja. Ovo se sa ovim. Če je kriva čaš. <laughs> <laughs> Dobro, koliko je sati više, kad mi ovo stijelo? Evo, sad ćemo završiti. Ne, ne, možemo mi još dva sata. Aj. Sad ćemo završiti, vidim da ti se pije litra vina. Ne, ne, možda mi je što duže to bolje. Da, da, da. <laughs> sad smo tek krenuli na priču. <laughs> se Kaj, jel ja, se vraćamo na plaće, a? Šalim se, šalim se. Ako hoćeš praviti A daj sad, reci ovoga, da se vratimo na plaće. Ne, ne, ajmo mi neko drugo pitanje, daj Diti Di ti ove ovaj papiriće? Papiriće god Papiriće je, papirić je zgorio prije pol sata, ja, ne Imaš neki izazov? Za Nenu Simo izazove? pijam, jebot, čekaj. Ja mi izazov koji nisam nene dala, ta mama je ostala piva. Moraš i popitom. I pa lagana na prič. Evo, ti si rekao da je lakše otvoriti, Samo se vrati. Znaš koja mi je bila e, prehrana, Sjata, je. Dok, prehrana kad sam bio sa svojima na moru sad. To znam. Mi je bila De, i deset pivi ne. <laughs> nisam niš nije. Evo, ovdje je ogledni primjerak. Može. Dobro. Ne koristi se često. Studirao sam stranarstvo, znam kaj je ključ. Ovo je stainless steel, male zahrđe, on nema veze. I evo, otvori ovo i pivicu. Aha, aha. aha. Ok, Kaj boš tak je, pa nije to taj ključ. Evo, evo, dobro, dobro priče. Ja na kraju ću ja morat. Na kraju ću ja Gdje je sad Neno? Gdje e. je sad Neno? Znaš ne koji je problem? Ne znam podrignut. Ne znaš podrignut? Ne. Zato ne volim pit pivo kad sam vani. Kao... Ne znam Nikad ne Ne, to je tamo slušeno, ono. Tipa nemam pojma. Kad se zahliknem ili nešto onda... Ne znam to kad bljujem, da bljuješ. Kad imam viroz. Virosu. Dobro, pivo. Pivo, odlično. To je hrvatska piva. Sviđa mi se. Bjelovar. Kraft. Ja sam popio cijelu boce, jedna je da znaš. imam ti još jedno pivo, da Ne treba. Dobro, A. ne treba. Dobro. <laughs> e, sad mi se već pišu. <laughs> Znači, vodka nije loša, ti je super. Vino isto. Vino isto koji svako drugo i... Evo viš. Evo viš. Ključ je dobar. Sedamnaestica. Sedamnaestica. Imam ja to i metar. Pripremio sam za nedom metar, ali ne je rekao da mora biti američki. Da mora biti američki poseban na ovaj, ovaj iz px tako da ne bude funkcionirao, ne. Znači da mora imati ovaj teški... Nisam nikad bio u Americi, ne znam je američki. Nisam. U Mislim, ja mora biti u inčima. Vjerat. No, vjerat. Vjeraš. Tu je ključ svega. <laughs> uh, Igor je legendo. Hvala ti. Uh, hvala, hvala što smo gostili. Eksan je vidio u par dva. si sigurno jedan od boljih gosti. Ovo je bilo predivno. Nisam bio jadan, a? Nisi bio sada. jadan. Bio si Igor Sretan. Srećković.com Uh, hvala svima što pratite, zapratite Igora na TikToku, Instagramu, ne Igor Jada na svemu. Tako je i snimit ćemo video poslije da vidimo <laughs> ko zna prepoznat dobro vino, ko ne. Hvala svima, vidimo se. Ćao.